Prije nešto više od mjesec dana objavila sam rezultate istraživanja Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja koji pokazuju da je čak 2,4% naših maturanata imalo suicidalne misli. Iako se taj postotak ne čini osobito visok, u navedenom istraživanju radilo se o preko 300 mladih ljudi. Također, preko 90% mladih imalo je poteškoće s koncentracijom, a više od polovice poteškoće sa spavanjem. To su sve posljedice korone. Danas smo mogli čitati o tome da po prvi puta imamo situaciju da najambiciozniji i najuspješniji učenici u zemlji nisu uspjeli zadovoljiti prijemni na jednom od najtežih fakulteta u državi, onom medicine. Dakle, djeca zbog lockdowna ne samo da nisu imala život i radila svoje uobičajene aktivnosti, nego također nisu uspjela ostvariti željeni cilj upisa na fakultete. Problema je doista mnogo. Jedan od glavnih, oko kojeg neću okolišati, sigurno se tiče i načina na koji se cijela ova kriza artikulira u javnosti, onoga što ću nedvosmisleno nazvati mentalnim zlostavljanjem građana, najavljivanjem različitih represivnih mjera bez potpunog znanja tko će biti odgovoran za njih, kada će se one i na koji način provoditi s protudemokratskim metodama. To je ono što predsjednik Sambora Jandroković naziva neizravnom prisilom. Pritom nije svjestan da ne postoji neizravna prisila, jer prisila je prisila, kao što i samo ime kaže, a time ujedno i razotkriva metode kojima će se doista koristiti s jednom velikom razlikom što za njih neće isto tako preuzeti odgovornost. Cijeli taj širi društveni kontekst itekako je važan da bismo otvorili jedno doista teško pitanje. Naime, nakon što sam uočila da postoji porast suicidalnih misli kod školaraca, postavila sam očigledno pitanje. Da li te misli i koliko prelaze u konkretna djela? Da bi dobila odgovor na to pitanje, morala sam intenzivno nagovarati MUP da mi pošalje podatke, što je trajalo nekoliko tjedana, te sam konačno dobila, moram reći, poražavajuću statistiku za 2021. godinu koja se tiče velikog porasta počinjenih samoubojstava i pokušaja samoubojstava kod djece i mladih. Biti ću vrlo konkretno. Do 14. godine, kada uspoređujemo 2020. u odnosu na 2021. godinu, imamo porast, odnosno trend, od 66% više. Od 15. do 18. godine, od 56% više. Dakle, važno je prvo napomenuti da je već 2020. godine bio značajan porast u odnosu na 2019. godinu, jer je to prva godina u kojoj se ozbiljno suočavamo s krizom, s lockdownom i svim posljedicama, a sada vidimo da to nije izoliran trend, nego da u 2021. te brojke nastavljaju rasti. Ono što je također simptomatično, da razlika od ranijih godina, kada su u samoubojstvima prednjačili muškarci, odnosno dječaci, ovdje imamo obrnuti trend gdje su u većem broju prisutne djevojčice, odnosno žene. Dakle, opravdano je pitanje, s obzirom da nam je poznato koliko su djevojčice fokusirane na školski uspjeh, pa stoga i postižu bolje rezultate nego dječaci, je li to sve i povezano s ovime što se događa s krizom nastave i nemogućnosti ostvarivanja konkretnih rezultata koji će se dalje i prenositi na fakultete i sve ono oko čega su djeca angažirani, za što su mukotrpno radili. Kada govorimo o porastu samoubojstava, znakovito je da se on ne događa samo u ovoj najmlađoj, najosjetljivijoj populaciji, nego taj trend možemo pratiti uvelike i u dobi od 51 do 65 godina, pa čak i iznad 56 godina, s tim da je u dobi od 51 do 65 godina porast 28,3%. Međutim, u toj dobi u samoubojstvima prednjače muškarci. Samoubojstvima i pokušajima samoubojstva. Ako govorimo u kojim je županijama najgora situacija, onda možemo primijetiti dramatične trendove u Vukovarsko-srijemskoj županiji gdje je porast 83% i u Međimurskoj županiji gdje je porast 80%.
Nažalost, ovdje loše vijesti nestaju. I brojna druga kaznena djela na štetu djece maloljetnika bilježe također značajne poraste. Spolno uznemiravanje u 2020. u odnosu na 2021. godinu poraslo je za 171%. Govorim o kaznenom djelu na štetu djece od 14 do 17 do 18 godina. Dakle, od 7 slučajeva u 2020. na 19 slučajeva u 2021. godini. To je porast od 171%. Mamljenje djece za zadovoljenje spolnih potreba od 1 na 10, što je 900%. Iskorištavanje djece za pornografiju, koje je već poraslo i 2020. godine u 2019. godinu, sada je poraslo za dodatnih 45%. Pravni sustav koji bi trebao štititi djecu i koji bi se trebao provoditi u djelo, u ovom slučaju je potpuno zakazao. Tako imamo, osim povrede dužnosti uzdržavanja i provođenje odluke za zaštitu dobrobiti djeteta, porast 200%. Već sam ranije upozoravala da u 2019. u odnosu na 2020. smo imali porast od preko 80% neprovođenje onih pravnih odluka koje štite djecu, a sada u odnosu na tu povećanu 2020. kada je kompariramo sa 2021. imamo daljnji trend rasta.